Priča za laku noć. Adam Reisel, Začarano zrcalo. O začaranom zrcalu i njegovoj tajanstvenoj moći često je pričao Marin Gajski, zvan Vilenjak. Kad ga u ponoć u sredini šume metneš na panj i zapališ sviću, u njemu ćeš vidjeti ono što nikada i nigdje nisi vidio. Oko tebe igraće vile i vilenjaci, letiće vještice na metlama, sviraće tamburaši, skakaće neka čudna bića. Ali treba imati hrabrosti to napraviti. Ja sam jednom, kad sam bio mlad, to pokušao i pobjegao glavom bez obzira. Ogledalo još čuvam. Ako neko želi iskušati njegovu moć, može ga uzeti. Eno, stoji pod mojom šupom. Objesio sam ga na zid i više ga ne diram. Dečkima iz naše družine pokus sa začaranim zrcalom bio je pravi izazov. Iskušajmo moć začaranog zrcala. U ponoć ga treba uzeti i sa zapaljenom svijećom sam odnijeti u sredinu Lipovačke šume. No treba ga najprije uzeti od Marina. Taj zadatak kao predlagač ove neobične akcije dobio sam upravo ja. Čekao sam pravu priliku. Konačno sam uspio kad je Marin jutrom otišao konjima i kolima na sajam. Polako sam otvorio vrata njegova dvorišta. Došao sam do šupe i štaglja pod kojim je držao svoja kola. Na starim gredama visjela je paučina. Na zidu užetom je bilo privezano nekoliko starih košara sa slamom u koje su dolazile kokoši i nesle jaja. Upravo pokraj jedne košare ugledah zrcalo. Bijaše posrebreno ukrašena okvira. Zgrabio sam ga i izjurio iz Marinova dvorišta. Marko, ja sam prvi zadatak obavio. Donio sam ogledalo. Na vama je da se sada dokažete tko je najhrabriji. Dobacio sam dečkima. A onda se javio prijatelj Tuna Filin. Njegovu ću moć ja iskušati. Dokazat ću svima da se ničega ne bojim i da sam najhrabriji. U predvečerje, uoči ponoćne akcije Začarano zrcalo, Marko Krivić, Stipa Stanin i ja otišli smo do sredine Lipovačke šume. Tuni ćemo pripremiti zamku koju se mora uhvatiti. Varka je morala uspjeti. Trebao je samo zapuhati vjetar. Biće dovoljan i lahor samo da se zanjišu najlonske vrećice, crvene i žute vrpce što smo ih razvukli po granama i krošnjama. Tuna ih mora ugledati u zrcalo. Pod svjetlom svijeće učinit ćemo se da oko njega ne skaču jedno, nego 100 čudovišta, vilenjaka i vještica. Samo da nam vjetar pomogne. Samo da nam vjetar pomogne. Ponavljali smo u sebi. Jedva smo čekali ponoć. Zajedno s Tunom koji je u ruci držao zrcalo, veliku svijeću i kutiju šibica krenuli smo pola sata ranije, dovoljno da do ponoći uz našu pratnju Tuna stigne do sredine Lipovačke šume i iskuša moć začaranog zrcala. Sve je to mogao pokvariti mjesec što se iznenada provukao između crnih oblaka. No kad smo ušli u šumu, mjesec se iznenada izgubio. Kao da nam je želio pomoći da naša Varka uspije. Noćnu tišinu, punu napetosti i iščekivanja, prekinuje Tuna Filin. Ja idem, a vi čekajte. Tuna Filin hrabro je krenuo. U ruke je uzeo zrcalo, veliku svijeću i šibice. Polako je koračao do 3 velika hrasta u sredini šume. Mi smo 50 metara od njega nestrpljivo čekali. Točno se vidjelo kako zrcalo stavlja na panj i pali svijeću čija mu je svjetlost obasjala lica. A onda, u cijelu akciju kako smo se nadali, umiješao se vjetar. Prijateljski nam je pomogao. Iznenada se probudio u krošnjama. Najlonske vrećice i vrpce su zatitrale. Začuo se Tunin panični krik. U pomoć! U pomoć! Tuna je prestrašeno skočio. Zrcalo se srušilo, svijeća pala s panja. Počeo je vikati. Dečki,
bježimo, to ogledalo privlači duhove, zove vile i vilenjake. Ne možete ni zamisliti kako sam čudovišta u njemu vidio. Mi smo se potiho počeli zadovoljno smijati. Sutra ćemo ti pokazati kako izgledaju te vile i vilenjaci, dobacio sam Tuni. Danas ćemo Tuni pokazati čega se uplašio. Jedva smo čekali da ponovno krenemo u šumu i Tuni otkrijemo varku. No kad smo samouvjereni stigli do sredine šume, zastali smo iznenađeni i razočarani. Ničega nije bilo. Ni najlon vrećica, ni vrpci što smo ih razvukli po krošnjama i granama, ni zrcala, ni svijeća. Našu šutnju i razočarenje samouvjereno je prekinuo Tuna Filin. Što sam vam rekao, a? Jeste li se sada sami uvjerili? Jel sad vjerujete u ono što sam vam ispričao? Zašutjeli smo postiđeni. I danas mi, dragi moji, nije jasno tko je uzeo zrcalo i svijeću, pokupio najlonske vrećice i vrpce što smo ih razvukli po granama. Je li to učinio dosjetljivi i lukavi Tuna i tako nas nasamario? Nikada nismo uspjeli saznati, a on se nije pohvalio. A možda vi, dragi mali slušatelji, znate odgovor. Adam Rajzel, Začarano zrcalo. Sudjelovali su Franjo Kuhar, Goran Grgić i Žarko Savić. Glazbena urednica Franka Meštrović. Tonmajstor Zoran Sajko. Redatelj Dejan Šorak. Urednica Mejra Vindakijević. Hrvatska radiotelevizija. Produkcijski odjel Djeca i mladi. 2014.